Tvornicu keksa i vafla Lasta Čapljina čeka novi početak. Tim novog vlasnika ubrzano radi kako bi se što prije pokrenula proizvodnja, kako kažu, po europskim standardima. U tijeku je rekonstrukcija i sanacija zapuštenih objekata tvornice. Imamo određene strojeve koje želimo, tako da sada pregovaramo sa dobavljačima da postignemo tehnologiju kakvu želimo, da proizvodimo proizvode koje želimo. Radimo dosta na ovom projektu, vrlo je važan projekt, tako da sve snage su uprte u to da se pokrene Lasta do kraja godine. Novi vlasnici zadržali su ono što vrijedi, ostaje staro ime Lasta kao prepoznatljiv brend, ali će dobiti novi vizualni identitet. Nastavlja se i proizvodnja popularnih slatkiša. Mi ćemo zadržati stare tradicionalne lastine proizvode, ali će oni biti uvelike poboljšani. Samim tim što ćemo biti u mogućnosti ugraditi kvalitetniju i bolju sirovinu u njih, strojevi će biti noviji, tehnologija modernija i mogućnost kontroliranja procesa proizvodnje. Protekle dvije godine za Lastu se vežu štrajkovi, zatvaranje pogona te ponovno pokretanje proizvodnje u stečaju. Građani Čapljine pozdravili su novi uzlet Laste. Bilo bi prelijepo. Trebalo bi da ostanu mladi ljudi tu i da Lasta ponovo proradi i da zamiriše Čapljina ponovo na Lasti keks. Ja jedino mogu reći da bi mi bilo jako drago ako bi se otvorila nova mjesta, naravno, za naše sugrađane. Ja sam mlada ulaz i dobila onaj penziju. Onaj Lasta je bila 1300 radnika. U gradskoj upravi navode kako je Lasta prodana za 5 milijuna maraka. Polažu velike nade u ovaj projekt, pogotovo jer se radi o 20 milijuna domaćih ulaganja i to u proizvodnju, a ne u uslužne djelatnosti. U samom startu će to biti 30 proizvodnih radnih mjesta, ne pričam o nekakvim dodatnim radnim mjestima koji će biti u administraciji, a jasno da je plan da se, ovisno je li o obimu posla, iz mjeseca u mjesec zapošljavaju i novi ljudi. Uz prepoznatljive proizvode za domaće kupce, novi vlasnici Violeta iz Gruda namjeravaju razvijati kekse s okusima i aromama traženim na svjetskom tržištu. Novi okusi i mirisi keksa prema najavama širit će se Čapljinom do kraja godine.